Poštovanje, ako si prvi put na ovom kanalu, drago mi je što si naša ili našla put do ovoga videa i nadam se da će ti se svijet sadržaj, ali ako si već upoznat ili upoznata sa mojim radom, znam da je prošlo neko duže vrijeme od zadnjeg videa, život ima svoje planove, ali sad sam napokon tu i spreman za nove predikcije. Pa neću niti malo dužit, kaj inače, ajmo se ubaciti u to. Lavovi moji, ovdje će vam 9. mjesec biti predobar što se tiče sređivanja vaših financija i računajući da je ovdje lunarna eklipsa u vašem 8. sektoru, ovo je sektor zajedničkih resursa i značajnih financijskih stvari, kao što su porezi, nasljedstva i ulaganja općenito, ovo ti signalizira razdoblje značajne financijske aktivnosti koja bi mogla nekako utjecati na sljedeće 2 godine. I ne samo da ovo ima fokus na financije, ali isto tako ima i dosta fokusa na putovanja i učenje. Mislim da postoje prilike za putovanja ili učenje se nekih novih stvari. Možda učenje se nečemu što bi ti trebalo donijeti radost, recimo, i omogućiti financijske dobitke. Mislim da ste ovdje planeti dobro usklađeni prema tome da daju podršku u ovim aktivnostima, tako da očekuj neočekivane prilike u ovim područjima. Ajmo se pribaciti na ovaj Mars jer je ovdje u vašem 12. sektoru, ovo je u znaku raka i ovo počinje 4.9. traje sve do 3.11. i onda će se ovdje opet nalaziti od 6.1. sljedeće godine pa sve do 18.4.2025. Računajući da je ovo 12. sektor, ovo bi te moglo potakti na to da se pozabaviš recimo nekakvim sabotirajućim ponašanjima, da li su to tvoja ponašanja ili tuđa, ali mislim da se ovo ipak više veže za tvoja ponašanja i mislim da će se ti to ovdje povući iz tih nekih specifičnih paterna koje si do sad izgradila ili izgradila i ponašala se ili ponašala se po tome. Tako da ovo ti je vrijeme za introspekciju, a isto tako i duhovan napredak i da ispustiš ove samosabotirajuće navike ili ponašanja ili mišljenja. Što je jako dobro za tebe jer će te ovo pogurat prema kvalitetnijem životu, kvalitetnijoj verziji samoga ili same sebe, jel? Ti neki minusi koje si do sad činila ili činila i možda je to nešto što nisi primjećivala ili primjećivala, napokon će ti ovo biti jasno i ispuštanjem tih loših paterna ćeš moći graditi nove, bolje pozitivne paterne koji će ti preusmjeriti život, ali isto tako i nadahnite novim energijama koje će ti pomoći u svemu zapravo što god želiš činiti u životu. Ovo ti se pogotovo tiče samosabotirajućih tendencija u kućanstvu ili povodom obitelji ili isto tako povodom tvojih emocija, jel, osjetljivosti. Vidimo ovdje i Veneru koja je u znaku vage i to u 3. sektoru. Ovo je ovdje počelo 29.8. i traje sve do 22.9. I Venera ti ovdje poboljšaje, ajmo reći, tvoju okolinu i odnose sa rodbinom, ali ti poboljšaje prisutnost na društvenim mrežama, isto tako i utjecaj koji imaš oko sebe u online aktivnostima. Ovo ti je zasigurno dobar period i za kratka putovanja. Mislim da i nekakve obrazovne aktivnosti su ti ovdje jako bitne. Naučit se ili podučit se neče novom. Kad pričamo o 3. sektoru, jako je bitno da koristiš recimo komunikacije, da koristiš razum, također i znanje, ali moguće je čak da se stvara nešto vrši ovdje na daljinu ili online, jel, nešto priko interneta, svakome je malo drugačije. Neki ovdje imaju neke prezentacije, neko ovdje ima nekako učenje se, neko ovdje ima svašta nešto što je na neki način konekcija nas sa drugima. Da li je ovo nešto u poslu, da li je povodom tvog interesa, da li je ovo nešto
u tim osobnim odnosima, ali ti Venera ode u to, dodaje tu harmoniju, daje ti ode podršku i moglo bi se reći čak i neku vrstu popularnosti ili uspjeha. Kasnije će Venera ući u znak Škorpije i ovo počinje od 23.9. pa sve do 17.10. I ovdje je sektor kućanstva, obitelji i nekakvi financijski aspekti su ovdje možda i povezani sa obitelji i domom. Kućanstvo općenito, da li je to recimo nekakva hipoteka ili nasljedstvo ili nekakva obiteljska financijska situacija koja se ovdje rješava, ali Venera u znaku Škorpije je jako harmonična kombinacija, što znači da povodom ovoga sektora ovdje očekuje nekakve pozitivne stvari, pozitivne vijesti, preokrete i tako dalje. Ako već bi ti ja istakni nekakve ključne datume, od 1.9. pa do 4.9. imaš ovdje Mars koji kvadratira sa Neptunom i donosi ti jasnoću povodom financija i svega oko njih, pogotovo što se tiče zajedničkih resursa, jel? Podijeljeni resursi, recimo između tebe i još neke osobe ili između tebe i neke organizacije. Ova će ti energija u 9. mjesecu da tu podršku za rješavanje bilo kakve zabune vezano za poreze ili dugove ili ulaganja, možda čak i potrošnja. I onda i 3.9. ovdje Venera ima konjukciju sa južnim čvorom, ovo je tvoj treći sektor, što ukazuje na moguće, recimo, razočaranje ili potrebu za odustajanjem od nečega vezano za putovanje, komunikacije ili za rodbinu, ili vezano za neki interes, neki hobi, možda i za nešto online. Tako da je ovdje vrlo moguće da te ovo potiče na to da možda i nešto povodom ovoga sektora promijeniš, baš kroz to što ovdje imaš taj feeling u sebi kao da nešto nije dovoljno dobro ili nešto ne ide dovoljno. Jel, tako da mislim da je ovdje jako bitno da i tu introspektiraš i pronađeš za sebe nekakav bolji način. Ali to je detalj samo za neke pojedince, nije nužno da će ovo svakome bio ovako. I onda mladi mjesec ili ti 4.9. je ovdje u znaku djevice i označuje novi početak, pogotovo vezano za financijske stvari u životu. I kako zarađuješ financije i kako upravljaš sa novca općenito? Moguće je da ti se ovdje dešava nekakav financijski reset, da li je to doslovno financijski u tvojom novčaniku ili više u tvojom mentalitetu, jel? Možda se treba početi drugačije organizirati financije. Možda se mora početi zarađivati više ili možda moraš na novi način zarađivati. Između 6.9. i 7.9. ovdje Merkur kvadratira sa Uranom, donosi ti iznenađujuće vijesti ili promjene, moguće povezano za tvoju karijeru. Također te ovo i može opet pogurat prema tome da preispitaš svoje financije, svoje izvore financija. Da li ima negdje za tebe nešto bolje, nešto jače, da li postoji neki novi ili drugi izvor financija koji možeš upotrijebiti? 11.9. do 13.9. ovdje Sunce u znaku Djevice kvadratira sa Pluton i ovo ti potiče potrebu za tim da, ajmo reći, analiziraš svoje financijske dobitke vezano za tvoju karijeru ili opet u nekakve izvore financija. 13.9. do 14.9. Venera ovdje ima trigon sa Jupiterom i stvara jako dobar period za putovanje, učenje se i vi dobite ku vrstu podrške ili priznanja putem društvenih mreža, jel, online. Da li nešto prezentiraš, imaš neki projekt ili produkt ili neki kanal, možda nešto radi sa komunikacijama ili baš na tim društvenim mrežama. Ako se baviš taki način, misli da ovdje u 9. mjesecu jesi primjećenija osoba.
17.9. do 18.9. je ode lunarna eklipsa u znaku Riba i ovo se događa u tvom osmom sektoru, što će ti definitivno razotkrit nekakve iluzije koje imaš povodom financija, zajedničkih resursa ili nekakvih dugoročnih planova koje si ima ili imala do sad. Neke iluzije ili deluzije bi se mogle malo, ajmo reći, spustiti na zemlju, što je jako dobro za tebe, jer ćeš početi imati malo realnije planove, šta činit sa financijama, di uložit, u šta se ubacit, di potrošit i tako dalje, pogotovo ako se to tiče nekih većih životnih ciljeva, za koje jesu financije potrebne. Merkur u znaku Djevice ode u drugom sektoru od 9.9. do 26.9. i drugi sektor je direktno vezan za financije. Jako dobro vrijeme za pregovaranje i financijske odluke ili čak nekakve vijesti i komunikacije koje će stizati povodom financija. Merkur u znaku Vage u trećem sektoru od 26.9. do sredine 10. mjeseca. Merkur ti ovdje poboljšaje komunikacije, isto tako učenje se i putovanja. Šta znači da ti je predobar period za pisanje ili studiranje ili uključivanje se u nekakve društvene mreže. Napraviti nekakav kanal ili popularizirati nešto preko interneta ili samoga ili samu sebe. Lavovi moji, misli da vam je ovdje 9. mjesec jako dobar, misli da će ovo biti taj mjesec u kojem financije jesu glavna tema i također ćeš pronaći mnoga rješenja i dobijati mnoge nove informacije i spoznaje šta i kako će dalje biti, pogotovo vezano za ono di u financijama nešto do sad nije bilo jasno. Izićeš iz 9. mjeseca sa svakako jasnoćom, ali zasigurno ako želiš poučiti više informacija od ovih tranzita, slobodno pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec. Znak i poznak su ovdje najbitniji. Lavovi moji, vidit ćemo se ubrzo i uživajte.